Cesta koja se počela graditi u Livnu prije više od 20 godina, iduće godine bi mogla dobiti svoj konačni izgled. Riječ je o obilaznici oko grada Livna na brdu Orlovača, ukupne dužine 2,9 km. Naime, u Livnu je potpisan ugovor o izgradnji, točnije o završetku livenske obilaznice. Investitor je javno poduzeće Ceste Federacije, a izvođači radova su firme Livno putovi d.o.o. Livno i KTM Brina Posušje. Rok za završetak radova je 12 mjeseci. Ukupna vrijednost radova sa PDV-om je 4,55 milijuna konvertibilnih maraka. Sama obilaznica sastoji se od dva kružna toka koji su na spoju magistralnih cesta M61 i M15. Zatim u toj dužini također imamo 4 raskrižja koja će se graditi, imamo rasvjetu, odvodnju, nogostupe i tako dalje. Napomenut ću da se ovi radovi financiraju iz kredita EBRD-a. Važno je ovo ulaganje u cestovnu infrastrukturu za grad Livno i Herceg-Bosansku županiju, ali i za cijelu federaciju. Samim prolaskom cestovne infrastrukture otvara se i taj prostor Orlovače i za druge nekakve stvari, prije svega investicije u tom području. Grad Livno je zadnjih mjeseci pokrenuo izradu regulacijskog plana Orlovača, puno posla u rješavanju imovinsko-pravnih odnosa. Zahvaljujem i svim našim građanima koji imaju na tom potezu svoju zemlju, jer sigurno je svima nama u interesu da tu cesta prođe. Znači, u sklopu ovog projekta bit će 2 velika kružna toka sa osvjetljenjima, tako da će i ulazi u grad Livno na mjestu Gorica i o potezu od Tomislavgrada biti sigurno lijepo uređeni. Ja ću također reći da je uistinu zadovoljstvo svjedočiti danas jednom ovakvom događaju ovdje u gradu Livnu, potpisivanje jednog vrlo važnog sporazuma koji se odnosi na realizaciju putne infrastrukture, koja je, evo kako su kazali, 2,9 km i preko 4,5 milijuna konvertibilnih maraka. Samo u tom smislu je to već veliki snažan projekat, a nešto što mi svjedočimo, to je zapravo jedan od nizu jednih velikih projekata ovdje na području grada Livno i općenito na prostoru Herceg-Bosanske županije. Trenutno je na području Livna u završetku još jedan projekt kojim su investitori Ceste Federacije, izgradnja 3. trake na cesti prema Šuici, a osim izgradnje obilaznice u planu su i drugi projekti za ovu godinu. Osvjetljenje raskrižja na Karlovom Hanu, znači tu imamo izgradnja nogostupa u Guberu, isto tako preslačenje na dionici Šuica-Livno i Livno-Renč. Tako da bit će značajnih projekata iz našeg plana poslovanja. Osim naravno same funkcionalnosti livenske obilaznice, tijekom potpisivanja ugovora o izgradnji istaknuto je kako će i njen završni izgled dodatno proširiti vizuru i uljepšati konture grada Livna.